Poštovane dame i gospodo, drage članice i članovi HDZ-a, zadovoljstvo mi je pozdraviti čovjeka koji ima program za HDZ za iduće 4 godine, koji se čestito i neumorno bori za kvalitetniji život hrvatskih ljudi, koji srcem i djelima svakim danom neumorno, odgovorno i odvažno radi za našu Hrvatsku. Pozdravimo našeg sadašnjeg, a sigurni smo i budućeg predsjednika, gospodina Andreja Plenkovića. Sreća je da smo i mi stajali pa znamo kako vam je. Evo. Drage stranačke prijateljice i dragi stranački prijatelji, prije svega u ime svih nas zahvala što ste danas ovdje, što ste nas došli čuti, što ste došli čuti naše ideje za program Hrvatske demokratske zajednice za sljedeće 4 godine. Nazvali smo ga Odvažno za Hrvatsku. Zato što smatramo da upravo u toj poruci sublimiramo sve ono što svi mi zajedno, a Hrvatska demokratska zajednica nije samo nas 6, naš tim su sve članice i članovi HDZ-a. I to želim jako naglasiti. I svi oni koji su danas ovdje, i oni koji nam se nisu mogli pridružiti, i oni koji su u kampanji da također budu izabrani sa nekim drugim idejama, ali uvijek sa idejom za Hrvatsku demokratsku zajednicu i za Hrvatsku. To poštujemo, to je demokracija i to su novi standardi u hrvatskim političkim strankama. Budimo ponosni na to. Naš tim su i sve ministrice i ministri koji su ovdje. Naš tim su i svi saborski zastupnici, svi županijski čelnici, i mladež, i zajednica žena, i naši utemeljitelji, i branitelji, i poduzetnici, i članice i članovi akademske zajednice, i baš sve članice i članovi HDZ-a. Najvažnija je poruka snage, poruka jedinstva, poruka predanosti našim vrijednostima. A to je ono što želimo naglasiti u ovoj kampanji koja je pred nama, koja će formalno početi za 15-ak dana, i želja je svih nas da ona omogući Hrvatskoj demokratskoj zajednici da iz ovog unutarstranačkog izbornog procesa izađe snažnija, izađe bogatija, izađe plemenitija u međusobnoj komunikaciji, razumijevanju, nadmetanju idejama i nadmetanju prije svega rješenjima ne samo za stranku, nego za probleme s kojima se Hrvatska suočava u 3. desetljeću 21. stoljeća. To nam treba biti nit vodilja, to očekujem od svih vas, želim vaš doprinos, želim da date sugestije. Program koji smo pripremili, program je za budućnost. No ovaj program temelji se na onim vrednotama na kojima počiva i Hrvatska država i na kojima se temelji sve ono što je Hrvatska demokratska zajednica kao najsnažnija, a slobodno mogu reći i povijesno najvažnija politička stranka hrvatskog naroda uopće, ostvarila u proteklih nešto više od 30 godina. Zdravka je emotivno evocirala svoj dolazak na prvi opći sabor 1990. I mi svi skupa ne trebamo prestati ponavljati koliko dugujemo prvom hrvatskom predsjedniku, doktoru Franji Tuđmanu, svim našim
našim utemeljiteljima, od kojih su mnogi ovdje danas, koje posebno pozdravljam, i svim hrvatskim braniteljima, bez čije hrabrosti i odvažnosti ne bi bilo ni slobode, ni demokracije, ni današnje Hrvatske koja gleda kako da gospodarski bude snažnija, a društveno solidarnija. Poseban pozdrav i zahvala svim hrvatskim braniteljima koji su ovdje. Pozicioniranje Hrvatske demokratske zajednice na vrijednostima državotvornosti, domoljublja, demokršćanstva, narodnjaštva, ali i univerzalnih humanističkih vrijednosti dio je naše političke platforme, dio je našega statuta, dio je i našega programa za ove izbore. Jer samo na tim vrijednostima možemo dati doprinos svakom hrvatskom čovjeku, hrvatskom društvu, voditi odgovorne javne politike i rješavati probleme koji su danas na dnevnom redu. Istodobno, pozicionirajući Hrvatsku demokratsku zajednicu na pravom, jedinom, po mom dubokom uvjerenju, ispravnom mjestu na političkom spektru, a to je položaj desnoga centra, dajemo sebi za pravo da okupljamo, da se sa našom platformom, sa našim idejama i našim vrijednostima može identificirati najveći broj naših sugrađana, da je to mjesto na koje je postavio Hrvatsku demokratsku zajednicu dr. Franjo Tuđman. On je nije stavio na krajnje desni spektar, nije stavio u centar, stavio je točno tamo gdje treba biti i tamo gdje će biti i u budućnosti. To govorim stoga jer oko te politike i tog pozicioniranja neće, ne treba i ne smije biti dilema. To je istinski HDZ. Ako ne vjerujete meni, pitajte Zdravku, pitajte Vladu koji je ovdje, pitajte Marija. Ljudi koji su surađivali s predsjednikom Tuđmanom točno znaju što i kako je htio. I to mislim da je izrazito važno da svi razumijemo. Postoje druge stranke na drugim mjestima političkog spektra, poštujemo ih, oni nego zagovaraju svoja stajališta, a mi koji smo uvijek ostvarili sve one ključne ciljeve koji su danas, evo 30 godina kasnije, postali popularni pa se nazivaju suverenistički ciljevi, nema suverenističke stranke od HDZ-a. HDZ je ostvario demokratske iskorake, pluralizam, gradio institucije, stekao ne samo slobodu, nego ostvario i međunarodno priznanje. To su bili temeljni ciljevi programa HDZ-a, na to možemo biti ponosni, a suverenizam 2020. njegovo jačanje danas ne znači izolacionizam, ne znači zatvaranje, ne znači odmicanje od onih trendova koji danas postoje na našem kontinentu i svijetu. Obrnuto, učvrstit ćemo svoj suverenizam snažnim položajem u Europskoj uniji, utjecajem na regionalna, europska i globalna zbivanja. Budimo akter, to zaslužujemo, to se od nas očekuje i to je politika koju ćemo voditi. Današnja pitanja, koja su ključna hrvatska pitanja, nisu više samostalnost i neovisnost, nisu sloboda i demokracija, nisu obrana od velikosrpske agresije. Današnja pitanja su pitanja koja su sadržana u poglavljima našega programa, a od nas se odnose na demografsku revitalizaciju,
odnose se na gospodarski rast i razvoj, odnosi se na pravedne i učinkovite institucije, odnosi se na razvijenu i na uspješnu Hrvatsku. To su ciljevi koje stranka danas mora sebi postaviti gledajući naprijed sa ponosom na ono što je bilo iza nas. I u tom smjeru ćemo voditi i Hrvatsku demokratsku zajednicu i Hrvatsku. Da budem sasvim konkretan, u mandatu ove Vlade u posljednje 3,5 godine učinili smo baš sve što je trebalo kada je riječ o dignitetu Domovinskog rata. Na inicijativu Tome Medveda u dijalogu sa braniteljskim udrugama donešen je jedinstveni zakon o pravima hrvatskih branitelja. To je bilo naše obećanje. Ispravili smo nepravde i popunili one praznine koje su naši branitelji zaslužili. To je dokaz domoljublja, to je dokaz privrženosti prema dostojanstvu Domovinskog rata. Donijeli smo i prvi put zakon o nestalima. To nijedna vlada još nije donijela u Republici Hrvatskoj. Osnažili smo Hrvatsku vojsku. Jako cijenim ovaj veliki pljesak koji je dobio Damir, jer nije nikada nijedan ministar obrane sa toliko srca, žara i energije stavio hrvatskog vojnika u središte. I kojem zahvaljujem da je imao inicijative da je Hrvatska vojska danas u Vukovaru, u Pločama, u Puli, u Sinju i u Varaždinu. Da nije bilo njega, ne bi toga bilo, dragi prijatelji. Mi smo se na dostojanstven način odlučili prisjetiti i obilježiti najveću tragediju Domovinskog rata, a to je žrtva Vukovara, Vukovara Škabrnje. I zato smo odlučili da 18. studenoga bude dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata. I to je odlučila i napravila ova Hrvatska demokratska zajednica i ova Vlada. Ali ne samo to. Vratili smo i Dan državnosti na 30. svibnja. Datum koji osjeća hrvatski narod i koji je značio prekretnički trenutak za nastanak suvremene Hrvatske države. To je bitan datum, važniji od drugih i drugi su važni u te dvije nezaboravne godine do 15. siječnja 1992. Ali početak trebamo vratiti tamo, na ono mjesto koje osjeća cijeli hrvatski narod. A to ćemo pokazati i ovoga 30. svibnja pred nama. Zahvaljujem i predsjednici Republike na njenoj inicijativi da se ustanovi odlikovanje za promicanje hrvatskih državnih i nacionalnih interesa, velered predsjednika Republike Franje Tuđmana. I upravo jučer imali smo simboličan susret dva hrvatska velikana, odličja prvog hrvatskog predsjednika, uručenog posthumno kardinalu Franji Kuhariću. To je poruka koju je predsjednica željela poslati, a mi smo kao Hrvatska demokratska zajednica u tome podržali. Zdravka je rekla koliko radimo na jedinstvu domovinske iseljene Hrvatske, koliko radimo na zaštiti Hrvata u Bosni i Hercegovini kao konstitutivnog naroda, na pravima Hrvata u Srbiji i drugim susjednim zemljama i u iseljeništvu. To ćemo nastaviti činiti jer je to ne samo interes HDZ-a, to treba biti stalan, trajan i kontinuitet interesa državne politike Republike Hrvatske. I bit će.
O međunarodnim i europskim aktivnostima čak mi je nekada i teško govoriti jer ih je toliko puno, ali drago mi je da je s nama ovdje naša potpredsjednica Europske komisije Dubravka Šuica, koja je iz Hrvatske demokratske zajednice, da je glavna tajnica Vijeća Europe Marija Pejčinović-Burić, koja je također iz Hrvatske demokratske zajednice, i da je članica Revizorskog suda Europske unije Ivana Maletić, koja je također članica Hrvatske demokratske zajednice. A da je prije nešto manje od 3 mjeseca i naša europska obitelj, Europska pučka stranka, održala svoj kongres upravo u Zagrebu, najveći međunarodni politički skup ikada, pokazujući poštovanje prema HDZ-u kao jednoj od uglednih i utjecajnih članica pučanja u Europi. Želim vas podsjetiti da naše temelje čine i kršćanske vrijednosti i solidarnost. Ali mi to činimo i u praksi. Nerijetko možete čuti u Hrvatskom saboru inicijative koje idu za tim da dođe do revizije između ugovora između Svete Stolice i Hrvatske. Snažno im poručujemo, Hrvatska demokratska zajednica nikada neće dopustiti reviziju tih ugovora. A da brinemo o našoj kulturi, o našem identitetu, govori i naš odnos prema temeljnim kulturnim i znanstvenim institucijama, govori o činjenici da smo za 100% povećali proračun Ministarstva kulture, da podržavamo sve napore koji jačaju i obrazovanje, i znanost, i kulturu knjige, i kulturu čitanja. Činimo to jer je i to u temeljima programa Hrvatske demokratske zajednice, a to je naš hrvatski identitet, naša tradicija, naši običaji, naša vjera i naša kultura. I na to ćemo uvijek stavljati naglasak. Kada smo pisali program, moram priznati da kao i kod onih godišnjih izvješća koje dajemo Hrvatskom saboru o radu Vlade, čak i ja ponekad imam dojam da smo napravili još puno više nego što se sami refleksno možemo sjetiti. I zato vas zaista pozivam da pročitate ovaj program. U njemu su sadržana i brojna postignuća. Postignuća upravo u onim elementima koje smo obećali u našem izbornom programu 2016. i za stranačke izbore i za parlamentarne izbore. Postignuća koja su Hrvatskoj osigurala zdravi gospodarski rast, koja su osigurala fiskalnu konsolidaciju, a to znači da trošimo onoliko koliko zarađujemo, ne zadužujemo generacije koje će doći iza nas, nego razdužujemo obaveze koje su vlade prije nas preuzele. To je velika, nova vrijednost i vrlina u politici Vlada Republike Hrvatske, u politici bilo kojeg odgovornog vođenja države do sada. Tu posebno zahvaljujem Zdravku Mariću, ministru financija, koji je okrenuo stranicu i težak je pregovarač drugim ministrima, štedi, ali zbog toga, dragi prijatelji, mi imamo proračunski višak, zbog toga imamo uravnotežen proračun, zbog toga imamo investicijski kreditni rejting, zbog toga su pale kamate za državu, za gospodarstvo, za građane, zbog toga između ostaloga raste i prosječna plaća, i medijalna plaća, i minimalna plaća, i mirovine. Idemo zatim da jačamo hrvatsko gospodarstvo, investicije, ulaganja, potičemo naše izvoznike, male i srednje poduzetnike, porezno ih rasterećujemo, administrativno ih rasterećujemo,
uživamo, hvala i ministru turizma, u 3 zaredom rekordne godine hrvatskog turizma. Koje nam, uz ono što smo napravili kao iskorake u apsorpciji europskih sredstava, jednostavni su brojevi. Kad smo krenuli u listopadu 2016. bilo ugovoreno 9% financijske omotnice, a potrošeno, isplaćeno 1%. Danas smo na 86%, isplaćeno 31%, sa ubrzanom dinamikom i sa pregovorima za novu financijsku perspektivu, da nam evropska sredstva, kohezijska i poljoprivredna politika i politika razvoja ruralnih krajeva, hvala Marija, omogući brži, kvalitetni razvoj i lovljenje koraka sa zemljama srednje i istočne Europe koje koriste beneficije članstva u Uniji nekoliko godina više od nas, a naša je zadaća da ih stignemo jer to zaslužujemo i to možemo. Pritom ćemo posebno voditi računa, a ovdje ste iz cijele Hrvatske, o onim krajevima kojima su potrebne dodatne potpore, dodatne injekcije. Dio toga radimo kroz projekt Slavonija, Baranja i Srijem. Promijenili smo statističku kartu Hrvatske, hvala Gabi na inicijativi, popravili smo greške SDP-ove vlade koja iste gospodarske uvjete dala Iloku, Otoku ili bilo kojem kraju dalje od Zagreba i glavnom gradu Hrvatske, a on je na 106% indeksa razvijenosti Europske unije. Ne mogu imati svi iste uvjete, moramo podržati one kojima treba, i Gorski kotar, i Liku, i Zagoru, i sve one krajeve, i Banovinu, i Slovinje, i sve ono što moramo učiniti za one dijelove Hrvatske koji imaju problem i sa depopulacijom, i sa ulaganjima, i sa nedovoljnim kreiranjem novih radnih mjesta. To je zadaća između ostaloga na kojoj će nam pomoći Dubravka sa razine Europske komisije. Spomenut ću jednu važnu temu o kojoj čini mi se nedovoljno govori. Ovo je vlada koja je najviše napravila od bilo koje druge vlade na pitanju decentralizacije. To govorim iz aspekta HDZ-a koji ima odgovornost u 50% općina i gradova u Republici Hrvatskoj, koji ima najviše župana, najviše zastupnika u županijskim skupštinama, gdje smo napravili 4 ključna koraka. Prvo, ostvarili smo redoviti dijalog o svim temama koje su relevantne za sve naše jedinice lokalne i područne samouprave. Ovdje je puno župana, nema te vlade koja je ovoliko razumjela prioritete i razvojne potrebe svih krajeva Hrvatske. Drugo, napravili smo funkcionalnu decentralizaciju. Zahvaljujem ministru uprave koji je ovdje, gdje smo učinili spajanje ureda državne uprave sa županijama, dali im više poslova, više ovlasti, učinili ih još značajnijima na razini najbližoj građanima. A fiskalnom decentralizacijom, dakle dali smo im više prihoda, učinili smo im akterima gdje svaki gradonačelnik, načelnik i župan sada može lakše ostvarivati svoje prioritete iz programa i realizirati povjerenje koje su dobili od naših sugrađana. A pritom pomažemo i nacionalnim sredstvima i europskim sredstvima kod projekata. To je taj okvir koji je nova vrijednost i koji će biti ostavština rada ove vlade, koju niko više nikada neće moći zaobići. Unapređujemo i zdravstveni sustav. To je jedan od onih resora koji je najzahtjevniji i najosjetljiviji. Želimo da su zdravstvene usluge dostupne. Donijeli smo nacionalni plan bolnica za razdoblje 18-20, funkcionalno integrirali bolnice, želimo izgraditi novu nacionalnu dječju bolnicu. Milan je krenuo sa tom idejom, a Vili će nastaviti. Jer to Hrvatskoj treba, dragi prijatelji. Ono što je cilj našega programa je i pravedna i učinkovita država. Kad kažem pravedna, to znači da ćemo
u mandatu koji je pred nama, a tu ne govorim samo o izvršnoj vlasti, nego i svim onim drugim institucijama u Hrvatskoj, ojačati borbu protiv korupcije, borbu protiv kriminala, protiv svih onih pojavnosti koje svaki hrvatski čovjek odbacuje. Odbacit ćemo ih i mi i staviti se na čelo borbe protiv korupcije, borbe protiv kriminala, osnažiti sve te institucije i jačati upravo ono što je rekao Branko, kada ste na javnoj dužnosti zaboravite privatno, neka to bude vodilja i motiv svakog člana i članice Hrvatske demokratske zajednice. To podrazumijeva i učinkovito i nepristrano pravosuđe, nastavak procesa digitalizacije pravosuđa, rješavanje pitanja blokiranih građana, reformu kaznenoga zakonodavstva koju smo već napravili u brojnim aspektima, pooštrili kazne i protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. To je pravi smisao one čuvene konvencije, nije njen smisao nešto drugo. Smisao je da odbacimo negativni fenomen nasilja u obitelji koji se nažalost događa u Hrvatskoj, gdje u odnosu na jedno kazneno djelo, odnosno na 5 takvih djela, samo jedno bude prijavljeno. To su podaci koje ima ministar Božinović, to je pojavnost s kojom ćemo se boriti odvažno i odlučno. Jer ona stranka koja drži do obiteljskih vrijednosti, koja je demokršćanska, ne podržava nasilje u obitelji, nasilje nad ženama i nasilje nad djecom. Hvala Nado na svim aktivnostima koje si učinila u tom pogledu. Osnažit ćemo i aktivnosti Hrvatske policije. Tema jačanja Hrvatske policije koja je u ovih proteklih nekoliko godina zbog fenomena migracija, zbog fenomena nezakonitih prelazaka granice, stvorila graničnu policiju od 6,5 tisuća ljudi, povukla 271 milijun eura europskih sredstava za pripremu za Schengen. Nastaviti ćemo sa tom aktivnosti da Hrvatska policija brani hrvatski suverenitet, poštuje naše zakone, europske zakone i međunarodne konvencije. I hvala svim policajcima i ministru Božinoviću na predanom radu. I na kraju nekoliko riječi o budućnosti. U posljednjim smo tjednima izrade nove nacionalne razvojne strategije koja će Hrvatskoj, a ja se vjerujem da će Sabor usvojiti, dati perspektivu razvoja u sljedećih 10 godina. Ta razvojna strategija mora omogućiti Hrvatskoj da se prilagodi 4. industrijskoj revoluciji. Oni narodi, ona društva, one države koje će biti spore i neučinkovite u prilagodbi izazovima digitalnog društva, digitalnog gospodarstva, inovacijama, konkurentnosti, jačanju obrazovnog sustava, neće pratiti korak onih koji se prilagođavaju brže, koji se razvijaju brže. Smatramo da i Hrvatska demokratska zajednica, a i cijela Hrvatska, ima ogromne ljudske potencijale, ima brojne, kvalitetne, obrazovane ljude koji će tom procesu dati svoj doprinos. Stoga vam pozivam vas da pomognete i Vladi i Saboru u tom procesu. Nikada veće konzultacije o ovom dokumentu nisu bile održane, koordinirao ih je ministar Pavić i ranije ministrica Žalac. Vjerujem da će taj dokument dati okvir našeg nacionalnog razvoja u sljedećih 10 godina. A taj razvoj bit će na konkurentnom socijalno-tržišnom gospodarstvu, podršci poduzetnicima, podršci inovacijama i istraživanju, daljnjim rasterećenjima i gospodarstva i građana, daljnjem upravljanju krizama. Nemojmo zaboraviti, dragi prijatelji, da se ova Vlada suočila sa krizama gotovo svih aspekata naše ekonomske tranzicije. Na naš stol Vlade padali su kao domino i Agrokor, i Petrokemija, i Đuro Đaković, i 3. maj, i Borovo i druge poduzeća, da ne govorim o Uljaniku i ostalim brodogradilištima.
Sva ta pitanja smo rješavali odvažno, racionalno, vodeći računa o radnim mjestima, o financijskoj stabilnosti države i onome što je najvažnije, hrvatskim poreznim obveznicima. Sve to rješavamo uvjereni da možemo mudrim gospodarenjem riješiti ta teška, tranzicijska, zaostala gospodarska pitanja. Ono što očekujem je daljnja ulaganja u promet, u infrastrukturu, ulaganja u energetske sustave. Upravo naša stabilnost i sigurnost opskrbe energijom mora biti jedan od prioriteta u godinama koje su pred nama. Stoga i LNG terminal, stoga i kompresorske stanice koje smo nedavno otvorili, stoga ulaganja u plinovode, naftovode, jačanje naše energetske neovisnosti i diverzifikacije opskrbe. Samo država koja je sigurna kada je riječ o svojim energentima može voditi računa o svom gospodarstvu. A pritom ćemo dobro uzeti u obzir ključnu globalnu temu, temu klimatskih promjena, temu koju u krajnjoj liniji, evo i danas, 15. veljače ovdje u Zagrebu, po ovakvom toplom i krasnom danu, možemo svakog dana živjeti. Bez te teme nema nijedne politike, nema gospodarske politike, nema onoga što se zove ulaganja u prilagodbu našega gospodarstva. I stoga ćemo, vodeći računa o našim dosadašnjim postignućima, u čistoj energiji, u obnovljivim izvorima energije, raditi iskorake da Hrvatska bude predvodnica i pozicioniranja energetskoj karti Europe i predvodnica u zaštiti okoliša. Upravo stoga, uvjeren da možemo i bolje gospodariti državnom imovinom, a to smo dokazali kao niko do sada, tema s kojom smo se olako ili malo bavili, napravit ćemo iskorake gdje ćemo pokazati učinkovitu i pravednu državu. I na kraju, postoje dvije vodilje prema Europi koje su predstojeće zadaće. Jedna je šengenski prostor, drugo je europodručje i to ćemo napraviti i tu ćemo ostvariti strateške ciljeve jer nam je dublja integracija u Europsku uniju naš interes. Hrvatska će od toga biti snažnija i bolja. Što se tiče zadnje poruke pred ove izbore, a mislim da je izrazito važno, ona za Hrvatsku demokratsku zajednicu sada, 2016. kada gledam kakva je bila situacija, što je Oleg spomenuo u lipnju i srpnju te godine, je bitno drugačija. Ovdje je Gordan, on meni nikad ne da da ja govorim kako mi stojimo financijski, pa neću to ni danas reći. Ali samo ću reći da smo tada imali veliki minus, a danas imamo jedan solidan plus, bez kredita, bez obaveza, sa svim izbornim ciklusima i za nama i za nas. On čak konkurira Zdravku koliko je škrt što se toga tiče. Imamo novi statut koji omogućuje upravo ovakav izborni proces. Sudjelujemo u tim izborima najbolje što znamo, zadržimo razinu komunikacije, vodimo računa da i nakon izbora moramo pružiti ruku jedni drugima, da smo svi jedan tim HDZ-a i da nakon toga ovako osnaženi, demokratski, ponovno legitimirani, zajedno idemo ono što je najvažnije, odvažno u pobjedu na parlamentarnim izborima. Hvala vam lijepa, hvala što ste došli, idemo zajedno do pobjede za Hrvatsku, odvažno i uvijek